Ja kad razmišljam recimo šta je uspjeh, uvijek se sjetim citata od Tonija Robbinsa koji kaže uspjeh bez osjećaja unutrašnjeg ispunjenja, ispunjenost je zapravo neuspjeh. I mislim da je taj osjećaj unutrašnjeg zadovoljstva jako bitan, a on dolazi kao rezultat toga da mi svoje talente iskažemo i damo ih na doprinos. Znači da dajemo, da služimo sa njima svijetu i da nismo fokusirani samo na novac, na profit. Mi smo imali, ja kao glavna urednica sam isto, objavljivali smo tekstove o depresiji. Objavljivali smo tekstove o sličnim stvarima i ja sam ih pročitala. I kad sam se našla u tome, ja nisam uspjela prepoznati da se ja nalazim u takvom stanju. I to je bilo ono što je meni bilo najfrapantnije. I onda sam u stvari skužila, kada sam počela malo dublje o tome razmišljati, stvar je interpretacije. Kompletno. Dakle, i tu sam našla taj svoj prostor, nišu i target, da jednim na drugačiji način da krenem objašnjavati ljudsko tijelo. Morala sam ga sama ponovo naučiti. Neka potreba, neki osjećaj da u medijskom prostoru još uvijek nedostaje mjesto koje onako opsežno i naširoko pristupa ženskim temama. Tako da neka ideja bila stvoriti utočište za žene u toj gomili informacija koje primaju svaki dan i dati im vrijeme i mjesto gdje će odahnuti, smiriti se, pročitati nešto za sebe, naučiti nešto, saznati nešto novo. Nekako ideja Žene i novac portala je holistički pristup novcu i da postignemo financijsku neovisnost žena, ali na način da otvoreno pričamo o novcu. I ono što je zanimljivo, zapravo o novcu je teže pričati nego o seksu. Znači, totalna tabu tema. I kažem, to mi je bio poticaj. Zapravo sam vidjela onda da ima jako puno problema, tipa žene općenito imaju problem sa naplatom, znači ne samo naplatom alimentacije, nego i naplatom svojih usluga. Ako su poduzetnice, imaju osjećaj manje vrijednosti. Postoji suptilan ili manje suptilan pritisak da se odreknemo nasljedstva u korist naše braće. Ono tradicionalno znate da duže živimo, manje zarađujemo. Više se brinemo i oko djece vremenski i oko starijih članova obitelji. U 3/4 kućanskih poslova obavljaju žene, inače to je u protuvrijednosti na mjesečnoj razini 4.500 eura, to smo izračunali mi na portalu. Davno sam u stvari naučila kako se često povodimo još uvijek za to brojke, koliko imaš followere, takve stvari. Davno sam naučila i slušajući neke webinare i kako u stvari ljudi grade brendove vani, a ono važnije ti je 1000 followera koji su stvarno tvoji followeri nego 50.000 koji u stvari samo scrollaju i prelaze nekoncentrirano feed. Da li je... Samo to neko treba reći ovima iz marketinga u korporaciji. Da, to još nije pomjerilo koliko svačam. To je jedino mjerilo. Mislim da se to mijenja čak i kod vidimo koliko se native oglašavanja, u stvari to je sad glavni ide sve prema targetiranu oglašavanja. Mijenja se. Da. Priznali to ili ne, bez obzira na suradnju sa klijentom, ti uvijek moraš podići klijentu. U bilo kojem kontekstu, na nekakvom nivou. Nijedan klijent se neće 100% savinuti da se odgovara sadržaju. A budući da ja pišem o osjetljivom sadržaju, o psihi, o emocijama, o takvim stvarima, sam odlučila isključivo ću raditi kao što imam jednog klijenta koji seksi igračke, u stvari da rušimo te tabue. I ne, ja da moram plaćati račune od svog Simpla, ja bi bila gladna. Ja pokrijem osnovne troškove, nekakve najosnovnije od samog portala ili nekakva sitnica da ostane, ali ja sam s time jako i zadovoljna i sretna jer sam odlučila u stvari niti ću davati sadržaj na raspolaganje. Plaćam da nemam Google Ads, bilo kakve druge interakciju sadržaja sa reklamama bi značilo da ja više ne smijem pisati u svojim tekstovima šta radi Facebook nama, šta radi oglašavanje nama, kako oglašivači krivo nastupaju, kako vas varaju sa reklamama, to ja sve umećem u svoje tekstove. I onda sam jednostavno prihvatila, ja ću pričati kako ja želim to pričati. I ostati sebi vrlo dosljedna. Mi isto nismo na prodaju, ali to je meni moj stav od početka. Znači, nema to klijent. Znači, ja nisam na prodaju. Ono što ja radim, mora biti, moramo se naći na istoj liniji sa klijentom, ne moramo dijeliti jednake vrijednosti. Mi recimo isto jedna od primjedbi koje smo dobili za portal, osim kao izgledate kao self-help, onda smo dobili jedanput, pa kako možete vi pisati protiv potrošačkog društva i pretjeranog konzumerizma? Pa zato što mislim tako. Znači, takav tekst bi vjerojatno prošao i na jednom i na drugom portalu, i kod Selme. Mi stojimo to je naša vrijednost.
Tako da naravno da je kod nas onda i takav tekst, ne? Mi sve prolazimo isto, iste izazove, iste emotivne roller coastere, sve. I onda kad čitamo u stvari da je to neko drugi prošao i kad čuješ da su ti cure prošle svoj burnout, odmah se nekako osjećaš bolje. Tako se da... lakše poistovjetiti. Da. Tako je, tako. I ono kako je Selma rekla, ono doživjela je burnout, sigurno nije ni prva, ni zadnja i puno je lakše pričati o tome i čitati tuđe priče, pa ono ti je bude i lakše. I to ono što se sad desilo i tokom pandemije i svega, mi smo svi u stvari počeli žeđati za time da se ne osjećamo sami, da se osjećamo povezano i da se ne osjećamo ludo ili osobito kažemo opet žene koje smo vječno pod tom nekom stigmom da smo preemotivne, prelude, preovakve, predramatične. Ono, mislim da je nekako vrijeme, to je ono što bih htjela sa Nunom, da pobijemo sve te klišeje u stvari. Meni je sve jedno, konkretno. Radi što radi sebe. Da, meni je ozbiljno sve jedno šta će netko misliti o tome da li ja pišem o samozadovoljavanju ili ja pišem o psihoterapiji. Ali zašto ti je onda bitno da to bude objavljeno? Bitno je zato što mora biti objavljeno, mora informacija, ako recimo sad konkretno pričamo o seks igračkama. Ne tabu, nego tabu. Ideja sama da žena uopće... Da ju zanima, a kamoli da... Pa ja sam dobila klijenta, ja sam nazvala prijateljicu koja radi tamo i je rekao, hoćemo neke raditi. I ona je bila zahvalna, ona je nudila suradnje redakcijama koje, sve super, ali kako će onda naš čitatelj to shvatiti, naš pravi tradicionalni čitatelj iz Hrvatske? Će reći mama, to je strašno. Dakle, dio tijela, čitava energija seksualna koja je najveća energija, dakle, mislim... I prirodno je. Dakle, zato je to bitno da pišem. Zato je meni sve jedno šta će netko misliti, jer to je dio našeg tijela koji je, ne legit, nego kao iz njega nastaje život. Imala sam puno neuspjeha, što bi se reklo, puno pogrešaka, puno krivih odluka, ali sam iz svega toga izvukla maksimum i zapravo to preokrenulo sebi u korist. Znači, izvući, mislim da to je poanta i u životu i u poslu. Mi nikad nemamo sve resurse, nikad neće doći taj trenutak kad ćemo imati dovoljno vremena, dovoljno, kapitala, ljudi, sredstava na ovaj ili onaj način, nego jedino što možemo izvući maksimum iz datih okolnosti. A ono što u stvari neuspjeh je ništa. Uspjeh i neuspjeh su u stvari samo dve strane istog novčića. To je jedna te ista krivulja, samo što su osjećaji u pozadini drugačiji na ovom dijelu i na ovom dijelu. A ono što je najvažnije kod toga je da ljudi trebaju osvijestiti, ja sam trebala to osvijestiti, nisam nikad gledala sebe u bilo kojem svom potezu životnom, a imala sam stvarno poteze vrhunskih, nisam se nikad smatrala neuspješnom. Nikada mi to nije palo na kraj pameti. Nama isto nedostaje u Hrvatskoj ta kultura uspjeha. Mi kad vidimo da je neko uspio, ako je on muškog spola, onda mu je tata dao novac, a ako je ženskog, onda je spavala s nekim. A oboje su zapravo itekako radili i taj uspjeh preko noći je, ta noć traje 10, 15, 20, 30 godina. Ali čini mi se što se tiče mlađih ljudi, kad god bi bila u nekom doticaju, kao da su oni još osvješteniji od nas. Njima je, Instagram dosadan, njima je to glupo, tamo je sve jednolično, pa im je, zanimljiv im je TikTok, pa im on postane, kao što ti kažeš, dosta. Tako da meni se čak čini da su oni puno više naprednije razmišljaju. Hoće li nišni mediji ikad uništiti big media ili ne? Ma neće, ima mjesta za sve. Ne, da. I dobro da postoje. A da li će pomoći preodgojiti, odnosno utjecati na nekakav... Utječu već. Da, ja vidim to što... Najjači si kad si svoj. Mislim da je jako važno biti i ostati autentičan, bez obzira što radimo, i mislim da svi ovdje koji sjedimo, počeš i od tebe i kroz ovaj projekt i sve ostalo što radiš i kolegice, mijenjamo već svijet. Već smo puno napravile i puno toga je još pred nama za napraviti, naravno.